Partner izborom iz Bosne i Hercegovine za Mis svijeta 2019. je grad Biograd na moru i njihova turistička zajednica. Biograd na moru danas je poznati turistički i posebice nautički centar u samom središtu Jadranske obale, a djevojke su zajedno sa organizatorima posjetile i neke od znamenitosti ovog grada. Tako su jedan dan provele i na vidikovcu Kamenjak, koji je djevojke oduševio nezaboravnim pogledom na jedan od najslikovitijih morskih tjesnaca, Pašmanski kanal i razasute otočiće. Vidikovac se nalazi u blizini parka prirode Vranjsko jezero, kojeg čini najveće hrvatsko jezero sa okolnim prostorom, smješteno sasvim blizu mora. Kao jedno od rijetkih, gotovo netaknutih prirodnih staništa ptica vodarica, sa izvorima pitke vode te područje osebujnih specifičnosti i bioraznolikosti, Vransko jezero sa okolnim područjem proglašeno je parkom prirode. Djevojke su također posjetile i muzej Maškovića Han Pakoštane, gdje su mogle vidjeti predmete iz turskog razdoblja, nađene na području Pakoštana i Vrana. Ludu zabavu i nezaboravno iskustvo doživjele su u Fun Park Biograd, tematskom parku u blizini Biograda na moru. Budući da park ima za svakoga po nešto, od adrenalinskih vožnji, klasične igre u igraonicama, dvoranama, kući strave, dark ride, interaktivno putovanje i slično, djevojke su uživale u cjelokupnom iskustvu i ova avantura bila ispunjena trenucima zabave, uzbuđenja i smijeha.